Kad znam, stariji od mene, dakle, razgovaramo pristojno. On priča svoje za što je plaćen, u što je vjeruje, ja pričam svoje. Ali isto tako rekli ste u jednom trenutku da ne zna zapravo o čemu priča, vezano za to. Nisam rekao, nemojte to zbog, dakle, on je neinformiran. I on ne treba ni biti informiran, ali naša dužnost je da ga informiramo. Dakle, ja sam shvatio da kao svi ljudi do sada s kojima hrvatska diplomacija ne radi. Hrvatska diplomacija je ovo što je na Zrinjevcu lijeno, kontraproduktivno i ništa ne razumije. O tome ću reći još jednu rečenicu. Povodom dana hrvatske diplomacije koji je bio prije nekoliko dana. Dakle, naprosto, naše sugovornike treba informirati, protivno oni nisu sugovornici, oni su beskorisni. Ako finski predsjednik uči u pristojnost, dobronamjernost, a priorno nemam razloga sumnjati, ne zna ništa o situaciji u Bosni i Hercegovini, onda nam ne može pomoći, ne može biti ni za nas, ni protiv nas. Dakle, ja stalno živim, dakle, u uvjerenju da će neko ko dolazi iz demokratske države, kad mu se prezentiraju osnove hrvatskog slučaja i problema, shvatiti pragu ovdje postoji problem. Ovo je nepravda, ovo je kršenje temeljnih ono principa koji su ustanovljeni prije 30 i nešto godina, a kad govorimo o diplomaciji koja to na dnevnoj osnovi treba raditi, jer ja to ne mogu raditi na dnevnoj osnovi. Naprosto, niti imam službu kojom upravljam, niti putujem po svijetu cijelo vrijeme i da je normalno vrijeme, ne bih to mogao raditi, nemaš resurse. Oni su neki dan pozvali na dan hrvatske diplomacije, na kojem je Plenković na diplomatskom klubu pljuckao opet predsjedniku Republike. Nevjerojatni lik. Nevjerojatni lik. Ja nemam osobno problem s tim. Ali to je potpuno pervertirano, ono, doživljaj države i vođenje države. Pozvali su prvog američkog ambasadora, Petera Galvana. Dakle, njega su pozvali na Zrinjevce, ekipa sa Zrinjevce. 30 godina neki od tih ljudi apsolutno nisu uopće svjesni ambijenta u kojem žive. Dakle, neki da nijedan saborski zastupnik. Mislim da je razmišljeno. Potpuno točno. Dakle, rekao da je taj Galvan, eto, u Hagu svjedočio protiv Hrvatske. Protiv Hrvatske. Da je to štetno za Hrvatsku. Da je Tuđmana prikazivao kao nekakvog obsesivca koji se bavi granicama. To je štetno svjedočenje. Dakle, mi ovdje ne govorimo o nekoj parnici ili o kaznenom postupku u kojoj moraš govoriti istinu pred sudom. Pa onda, recimo, slažeš da je netko bio na mjestu ubojstva ili nije. Tu nema milosti prema onima koji ne govore istinu. Ovo je politički sud. On je iznosio svoje mišljenje. To mišljenje je štetno za Hrvatsku. Za percepciju Hrvatske, za doživljaj Hrvatske, za Hrvate iz Bosne i Hercegovine koji su utamničeni kao zadnji razbojnici, kao da su Ratko Mladić, a nisu. I takvog čovjeka, kojeg, kako da kažem, možda nije da ga se proglasi da je persona non grata, ali Boga mu ne treba ni pridržavati vrata. Oni ga pozovu da bude jedini praktički strani govor. Ej, dakle, moj zaključak je da to ne rade namjerno, provokativno, zločesto, nego da to rade zato što su, kak narod kaže, stražnica plava. Ljudi vezani. Dakle, ne može se dogoditi da takvom čovjeku, osim da ga kulturno i kulturozno pozdraviš, da mu ukazuješ takvu čast. To je čovjek s kojim se Miro Tuđman u svojoj knjizi, to je sin predsjednika Tuđmana, to nije moja politička opcija, Miro Tuđman u jednom cijelom poglavlju objašnjava štetnost svjedočenja i zlonamjernost, ako hoćete, tog ambasadora koji nakon što je bio ambasador u Hrvatskoj nije bio ništa više. Ima svjetski poznatog oca, politekonomista, Galbrata Starog. I to je sve. Dakle, čak i pokojni Miro Tuđman objašnjava, ali to niko iz HDZ-a ne čita, ti ljudi su obični karijeristi. Ja moram braniti hrvatske prvake i HDZ-ove prvake u Bosni i Hercegovini i Marinku Čavaru koje proglašuju etnocentristom u etnocentričnoj državi koja je kao takva definirana. Amerikanci. Ja to moram. Ja moram to nazvati ciničnim. I šta, on je kažnjen zbog toga što opstruira Dayton, jel tako? A oni koji 6 godina opstruiraju provedbu Ustavnog suda, odluku Ustavnog suda BiH o ravnopravnosti i potrebi promjene izbornog zakona i zaustavljanja krađe Hrvata, oni koji su za to odgovorni, oni nisu kažnjeni, to su dobri dečki, je tako? Dakle, to mora netko raditi sustavno, to je hrvatska diplomacija. Ured predsjednika ima danas duplo manji proračun nego u vrijeme mjeseča. Doduše, postoje neka tehnička objašnjenja za to, neke nadležnosti su promijenjene. Mislim, ja nemam jedino svoju riječ ovdje pred vama. Okay.
Ja nemam resursa za to. Eto, to mi je situacija. Dakle, onaj tko je pozvao, to je vjerojatno Radman, ali i Plenković, dakle, pokazuje da ništa ne zna, da ne čita povijesne dokumente, zapisnike, knjige, da je, mislim, da čita zapisnike s Europskog vijeća. To nije obrazovanje, dakle, to nije vrelo na kojem se napraviš. Ova zemlja mora naučiti razlikovati one koje žele dobro, od onih koji joj ne žele ništa i onih koji žele zlo. I onda se prema njima tako ponašati. U protivnom vas drže za budalu. A to osim što nije ugodno, to je štetno. Je li sad jasnije o čemu sam govorio?